Poštovani gledatelji, dobar dan i dobrodošli u još jednu emisiju u u sridu. Ja sam Ana Marija, a moj današnji gost je Damir Lambaša, trener kickboksing kluba Dalmatino. Dobro nam došli. Bog življe. E, evo za početak, iza vašeg kluba još je jedno uspješno odrađeno državno prvenstvo u kickboksingu. Karmela Makelja uzela je treći naslov ove godine, Snježana prgomet osvojila je srebro, pale su i tri bronce. Jeste li vi zadovoljni? Pa sve u svemu bilo jako dobro, s tim bez obzira na snježaninu srebrnu medalju, tu moramo napomenuti da snježana i dalje zadržava svoje mjesto u reprezentaciji, jer je njena izborna kategorija do 48 kg, gdje nije niko je došao od protivnika i automatski zadržava svoje mjesto i ona je išla da ne ostane bez meča nastupati u većoj kategoriji do 52 kg, i tu su protivnice znatno više bez obzira što je u finalu je meč bio odličan, ona nije uspjela bodovno izvući tu borbu, ali odličan nastup i tu nema govora. Što se tiče Karmele, eh, Karmela je osvojila eh, prvenstvo Hrvatske po k pravilima u Osijeku, u Ožujku, pa je osvojila prvenstvo Hrvatske eh, u kick light, u tehničkoj disciplini u Kostreni, u Travnju, i sada je uzela u low kick u, u Opatiji eh, i za mjesec dana nas očekuje full kontakt u mišu. Eh, uz njih dvije nastupile su još, nastupili su i tri juniora, odnosno jednom od njih i čak ovo ovaj bio prvi meč. E, pokazao su, to je Svetim Vukićević, pokazao je dobru borbu, pobjedio je, međutim već u drugoj borbi zbog neiskustva je e, posustao, radio dosta grešaka, tako da je došao do sudačkih opomena i, i nije uspio pobijediti. A e, Ante Kapović i Marko Štrkalj koji su još također osvojili brončane medalje na ovom smo prvenstvu bili oslabljeni za Nives Radić koja je sa državnog prvenstva oko strani imala lom prsta i to još nije zaraslo i nismo htjeli ništa riskirati da se ne bi obnovilo a nadam se da će ona biti spremna za nastup već prvi lipnja u Omišu na državnom prvenstvu full kontaktu. Pretpostavljate da, da Nives nije bilo ozlijeđena, vjerojatno bi pala još jedna titula. A dobro, tu ima jedna interesantna situacija, trebamo biti otvoreni jer je E, e, već 4-5 godina dvi najjače borkinje do 70 kg u svitu su Helena Jurišić iz Splita i Nives Radić iz Šibenika. Tako da ispadne da si e, e, drugi u Hrvatskoj, a to ne znači da nećeš biti prvi u svitu. Jednostavno, to je takva kategorija i dva najbolja borca su iz Hrvatske. E, to se prije nije dešavalo, tako da ne možemo biti sigurni u nikakvu titulu ali bez obzira jedna i druga će imati svoje mjesto u reprezentaciji, jedna će ići po ka jedan pravilima, druga u low -u, ili će biti obratno, nije bitno. U svakom slučaju, e, kako god da završi meč između njih u Hrvatskoj, kad nastupaju za reprezentaciju, od dobe dvije se očekuje svjetska medalja. Prema tome, mislim da obe imaju šanse. Nives Karmelu i Snježanu ove godine čeka i svjetsko prvenstvo. S kakvim ambicijama putujete na prvenstvo? Kakva su vaše očekivanja? Pa s tim da je Nives e, aktualni vice prvak Evrope i zašto smo bitno sudački oštećeni po nama je trebalo ono biti prvo mjesto odnosno prvakinja Evrope prošle godine i Slovačke e, očekujemo medalju. Najmanje što očekujemo je medalja a, a, a kojeg će sjaja biti to ćemo vidjeti. Karmela je e, brončana sa svjetskog prvenstva iz Budimpešte e, također se od nje očekuje medalja da napravi rezultat. Karmela je trenutno, pa mogu se usuditi, reći najbolji ženski borac u državi bez obzira na kategoriju. A e, Snježana je bitno samo da pruži dobre mečeve. Sad ta kategorija je dosta teška, do 48 kg cure su sve brze. Vidit ćemo šta će tu biti, tu je teško prognozirati što. E, dakle, Karmela je pred prošle godine bila proglašena najboljom e, sportašicom grada Šibenika, a napokon je i Nives dočekala tu titulu. Što vi mislite zašto je trebalo toliko dugo da Višestruka Hrvatska, europska i svjetska prvakinja u raznim sportovima dobije takvo priznanje? Pa teško je to reći. E, što se tiče Nives, ona je od, od 2002. godine na ovamo osvojila toliko titula. E, moram priznati da u šibeniku joj prije nisu te, jednostavno su je ignorirali i to je bilo to. E, iza toga, tamo 2007. i 2008. ona prelazi u splitskog pitbula. Znači ona nije prešla u splitski pitbull jer voli Dioklecijanovu palaču, nego zbog toga što je grad Split ponudio uvjete, stipendiju i nešto da jednostavno ne ulaziš u životne troškove kad se baviš sportom koji se baviš. Ona je to tako napravila, tako se borila, tako je nastupalo, mnogi su joj tada to zamjerali normalno zamjerali su svi oni koji ne poznaju problematiku ovog sporta. E, otkad je e, novi e, saziv ljudi koji upravljaju Savjetom sportova, odnosno zajednicom sporta od grada Šibenika, sa sadašnjom garniturom, oni su poradili na tome, uključujući moram priznati i e, gradonačelnika Željka Burića, koji su poradili na tome da se Nives konačno vrati iz Splita i e, da nastupa za boje Dalmatina Šibenik u stvari u kojem i trenira cijelo vrijeme. Tu su se uvjeti bitno promijenili, počeli su kategorizirati sportaše, i Karmela i Nive su kategorizirane od strane Hrvatskog olimpijskog odbora i na temelju toga primaju novčanu naknadu kao kategorizirani sportaši od grada Šibenika. I što se samo toga tiče, to je velik pomak. Prije je bilo jako teško, prije 5, 6, 7, 8, 10, ne znam više nija koliko godina bilo je teško da uopće iz borlačkog sporta neko bude proglašen najsportašen. Kriteriji su bili vrlo čudni. Zadnji put, davno prije toga, 2002. godine, kad su novinari, koliko ja znam, jedini put novinari određivali ko su, ko su najbolji sportaši grada Šibenika, onda je bila kickboksačica današnja profesorica tu na fakultetu, Ivana Maleš je bila proglašena najboljom sportašicom, moja malenko s najboljim trenerom. Tako da se mora priznati da se tu stvari dosta promijenile i pomakle. I to je istina. Evo sad smo imali Nives, najbolja sportašica grada, Karmela druga, sportašica ove dvije iz i prošle godine Karmela je bila najbolja sportašica grada. Evo i sami ste spomenuli, vi kao trener dviju najboljih sportašica u 2018. godini u gradu Šibeniku, ipak niste proglašeni najboljim trenerom. Pa to je istinja. Ljudi koji sto su to ocijenjivali su ocijenili da ja nisam najbolji trener i nisu me proglasili. Prema tome, mislim, to bi trebalo pitati one koji su proglašavali. Ne je li vam teško sjelo to? Nije. Nije ima ja puno godina, previše godina. E, zadnji put me to nerviralo, to je bilo 2001. godine. To je jako daleko. Evo, ove godine će Dalmatino proslaviti točno 20 godina postojanja. Samo kluba u kojem sad 20 godina ne ja, nego svi moj drugi trener u klubu, Zoran Huljev koji radi sa mlađim pogonom i svi mi smo previše tu godina da me takve stvari uzrojavale. To je jednostavno. Neka sudi o tome, onaj koji ima suditi javnost i jednostavno mene to ne zanima previše. Ali ono što nisam mogao dozvoliti, nisam mogao dozvoliti da odem primiti nagradu za treće misto, jer sam smatra da je to ne fair. Nisam htio o tome ni komentirati, ništa ni davati izjave, iako su novinari to tražili, jednostavno nije na meni da to komentiram. Njih dvije su to primile i to je sasvim ok, to je sasvim zasluženo i zasluženo su proglašeni. Ali bez obzira na sve, moramo biti načisto oko toga da je tretman borlačkih sportova trenutno i zadnjih godinu, dvi, tri, bitno napreda u odnosu na 5 prije 5, šest i više godina. I to nema govora oko tamo, bez obzira na nesporazum je li teško iz kuta gledati vaše štićenike kako se pod navodnike mlate u ringu? Je li bilo težih ozljeda tijekom borbi? Pa u ovom sportu vam, kad se spremate, onda su vam u samom nastupu, tu su vam ozljede najmanje bitne. O njima ne razmišljate. Jednostavno u pripremama koje su toliko teške i, i, i tu bude previše i batinanja i jednostavno navikneš na to sve oguglaš, a na kraju bi ti ja staviti jednu krunonosno osvojiti to sve. Tako da ti je, šta će se dogoditi sa ozljedama ti je najmanje bitno u tom momentu. Normalna stvar, ozljede se dešavaju u svim sportovima i tu nema šta. Evo, dosta naših članova u klubu se bavaju nekim drugim sportom usput uz taj i onda im se dogode da e, idu iza treninga koji odrade u klubu ili prije, odu na nekakav basket s ekipom, na mali nogomet i tamo se polome živi. A vamo im se ne dogodi ništa. Znači, stvar ozljede je više-manja. Kad se natječemo i gledam borce u kutu, iz kuta kako se bore, e, pokušavamo dati sve od sebe da pobjedimo, da smislimo najbolju taktiku, a ozljeda to je stvar sve više. Recite nam, jeste li zadovoljni uvjetima u kojima trenirate? Pa e, mi trenutno treniramo di, i, i ostali borilački sportovi u, u dvorani za borilački sportove u Crnici. E, tu nam je gro termina i e, usto nas je naš prijatelj Hrvoje Klarić i, i naš član dugogodišnji nas je pustio jedan svoj prostor koji smo mi malo onako sebi preuredili čisto da se rastereti i, i zajednica sportova. I, i, da imamo više, reklo bi se, slobodni terminal, kad imate terminal, ste s njime vezani, znači morate tad ući, tad izaći. Znači, nikog ne interesira ako imate dodatne pripreme, ne možete drugome upadati u termina ovako, kako nam je on to omogućio. Eto, hvala mu na tome, mi smo tu već kod njega godinama, ali hvala i zajednici sportova i javno ustanovi sportski objekti i gradu na kraju krajeva koji je napokon tu dvorana dovede svrsi i mi treniramo tamo i mi smo sasvim zadovoljni terminima. I evo za kraj, zadnje pitanje, rastu li u klubu neki novi šampioni ili šampionke? Vidite li novu Nives ili Karmelu među njima? A to je sad teško reći. To nije, nije to... Previše je tu odricanje. Ima talenata. Ali kad mi pogledamo unatrag, niti Nives, niti Karmela nisu bili talenti to su radnici bili i oni su na osnovu svog rada je sve to izašlo iz njih, ali e, da ima nada, ima. Ima ih, ima ih dosta, ima ih dosta članova. E, tu moram posebno spomenuti naš omladinski pogon, reklo bi se to je tek klub Juraj Dalmatinac koji djeluje u Šibeniku. Nekad davno smo mi bili svi članovi jednog kluba, odnosno športskog društva borilačkih vještina Dalmatina. Međutim, promjenom zakona o sportu gdje je iz imena kluba moralo biti razvidno kojim se sportom klub bavi. Morali smo se podijeliti na tekvando klub Juraj Dalmatinac i kickboxing klub Dalmatino. I to iz razloga što preferiramo tekvando tehnike za mlađe uzraste kao vrlo korisne. A kasnije oni koji se opredjeljaju za malo žešću borbu za kickboxing ili MMA ili tako nešto, onda oni prelaze u ovu sekciju. Tako su podijeljeni treneri. I, ovaj, i onda i tako te nade što ih mi zovemo raspoređujemo prema tome e, s obzirom na sadašnji broj članova ja ne vidim strah za budućnost borilačkog sporta izvrsno e, hvala treneru što ste bili naš današnji gost hvala vama a hvala i vama poštovani gledatelji što ste i ove srijede bili u emisiju u šibeniku sridu vidimo se za tjedan dana na istom mjestu u isto vrijeme lijep pozdrav